U svim osnovnim školama na području Zeničko-Dobojskog kantona, odnosno općine Kakanj, počelo je evidentiranje polaznika programa obaveznog predškolskog odgoja i obrazovanja. Program se odnosi samo na djecu koja u ovoj školskoj godini nisu pohađala ni jednu od predškolskih ustanova. Za realizaciju programa potrebna je podrška škola koja se ogleda u ustupanju prostora, realizaciji, održavanju kao i evidentiranju polaznika. Program obaveznog predškolskog odgoja i obrazovanja za školsku 2021-2022. godinu namijenjen je djeci koja će do 1. marta 2022. godine navršiti 5 godina i 6 mjeseci života. Roditelji i staratelji djece trebaju prijaviti djecu za ovaj program u školu u koju će djeca pohađati. Evidencija djece obavlja se putem elektronske komunikacije između škole i roditelja, počevši od 10.12. i traje sve do 20.12. Ono što je potrebno da roditelji dostave jeste ime i prezime djeteta, kao i ime oca, datum rođenja, adresa stanovanja, mjesna zajednica, kontakt, telefon i obavijest da li je dijete ranije pohađalo neku predškolsku ustanovu. Za evidentiranje djeci nije potrebno dostavljati bilo kakvu dokumentaciju. Program obaveznog predškolskog odgoja i obrazovanja zbog pandemije koronavirusa nije se realizovao protekle 2 godine u školama. Međutim, resorno ministarstvo je pronašlo alternativu pa su se djeca pred polazak u školu pripremala pomoću brošure Let kroz dječji svijet. Ministarstvo za obrazovanje, nauku, kulturu i sport Zeničko-Dobojskog kantona je prošle godine pripremilo pripremni materijal za sve polaznike, a to se sastojalo u vidu brošure Let kroz dječji svijet, gdje su naši polaznici ipak uspjeli da se pripreme za polazak u školu. Tokom mjeseca januara 2022. godine roditelji će biti obaviješteni o ljekarskom pregledu djece i polaznika putem sredstava javnog informisanja. Također o upisu, potrebnoj dokumentaciji kao i vremenu početka realizacije programa predškolskog odgoja i obrazovanja roditelji će biti obaviješteni i putem obavještenja istaknutih na školama u kojima su njihova djeca evidentirana.